povjerenja gospodinu Tomislavu Ćoriću, ministru gospodarstva i održivog razvoja. Ne radim ovo iz hira, niti iz politikanskih razloga, kako bi to htio prikazati u HDZ. Vrlo su rijetke prilike kada se čitava oporba ujedini, kao što je u ovom slučaju. Mi bismo vjerojatnije radije raspravili o nekim drugim stvarima, kako liječnicima dignuti plaće i platiti prekovremeni rad, kako dodatno pomoći poduzetnicima ili kako dignuti neoporezivi dio dohotka, kako reformirati javnu upravu i pravosuđe. Međutim, ništa od toga nije moguće prije nego svi zajedno stanemo oko jedne ideje, oko borbe protiv korupcije. Ja sam posljednjih dana ispred SDP-a dosta govorila o moralnoj i političkoj odgovornosti ministra Ćorića. O nekoj drugoj odgovornosti nadam se da će progovoriti netko drugi. Ne postoji veća afera u hrvatskom javnom prostoru u koju nije umočen gospodin Ćorić. Njegova politička odgovornost je enormna. On je kapetan HDZ-ove korupcijske reprezentacije. Afera vjetroelektrane neosnovano je ubrzao proces realizacije projekta protivno mišljenju vlastite uprave za zaštitu prirode i Hrvatske agencije za okoliš i prirodu, izignorirajući potrebu da se za taj projekt provede postupak procjene utjecaja projekta na okoliš i ekološku mrežu. Afera Nacionalnog parka Krka ponovno je imenovao ravnateljicu Nacionalnog parka Krka, gospođu Nelu Slavicu, unatoč presudi Upravnog suda o poništenju odluke o imenovanju. Potpisao je, i to krije od hrvatske javnosti, memorandum između JANAF-a i INA-e kojim se omogućuje transport nafte iz Siska u Mađarsku, a o riječkoj rafineriji ni spomena. Memorandum je potpisan i na engleskom jeziku da ga mogu razumjeti mađarski šefovi. Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa pokrenulo je i postupak protiv ministra Ćorića zbog njegove povezanosti s predsjednikom uprave JANAF-a, Draganom Kovačevićem, danas glavnog osumnjičenika u aferi JANAF, u kojoj se koruptivnim radnjama omogućilo stjecanje nepripadajuće materijalne koristi privatnom poduzeću. Ministar Ćorić je sudjelovao u imenovanju tog predsjednika uprave, a istovremeno s njime jeo, pio i družio se u njegovom privatnom klubu. I spomenut ću još jedan razlog, LNG terminal na Krku. Za taj ćemo slučaj otkrivanja nepravilnosti pričekati. No već sada inozemni mediji pišu kako se radi o projektu putem kojeg se iz džepova hrvatskih građana omogućilo drugim zemljama kupovanje jeftinijeg cjevovodnog plina, a Hrvatskoj skupljeg tekućeg plina, unatoč u javnosti upravo suprotno promoviranom aranžmanu. Ministar Ćorić tvorac je HDZ-ovog gospodarskog programa. Upravo je on od premijera dobio enormno povjerenje, usprkos svim teretima na leđima, da vodi najveće i financijski jedno od najjačih ministarstava. HDZ-ov program, u koji su pretočene misli gospodina Ćorića, u potpunosti se ispunjava. Nebriga za okoliš, masne provizije, predaja energetske suverenosti u tuđe ruke, u ruke Mađara, samo su neke od vjerodostojnijih točaka u programu za sigurnu Hrvatsku. Kluba zeleno-lijevog bloka, podržavamo ovu inicijativu. Kao prvo iz razloga što smatramo da je izuzetno važno da cjelokupna uprava, svi zajedno, imamo jedan zajednički cilj, a to je razotkrivanje i borba protiv korupcije, i to one korupcije koja ima samo jedno ime, a to je HDZ. Dakle, vidjeli smo da u nizu afera, koje je već kolegica spomenula, ministar Ćorić ima neku svoju određenu ulogu. Ja ću reći i to da smo mi iz zeleno-lijevog bloka već na početku kod predstavljanja vlade rekli da bez obzira da li je bilo koruptivnih radnji ili nije, sama činjenica da je omogućavanjem investitora u Krš-Pađene da realizira dio svoje investicije do kraja 2017. i s time zadrži status povlaštenog proizvođača električne energije po tarifi koja je 118 puta veća od one koja danas vrijedi. Gospodin Ćorić izbio iz džepova hrvatskih građana minimalno 1,2 milijarde kuna, a govori se neka srednja procjena oko 2 milijarde kuna u narednih 14 godina. Po meni, i tada sam to rekla, je to sasvim dovoljno za političku odgovornost ministra. Kada građanima izbijete toliko novaca iz džepova i zagarantirate investitoru da će moći naplaćivati skuplju struju, a da će građani više plaćati,
taj ministar mora otići. Priča s ministrom Ćorićem ne počinje jučer. Priča s ministrom Ćorićem i njegovim načinom rada počinje još 2017. godine, kad smo imali prilike vidjeti niz stvari koje se odnose na elektroelektranu Krš-Pađene. I onda je gospodin Plenković, umjesto da kad je imao priliku formirati novu vladu, se zahvali ministru Ćoriću. Nekom drugom ponudi resor, on je napravio korak dalje. Ujedinio je dva izuzetno važna resora, resora gospodarstva i resor zaštite okoliša, odnosno bolje rečeno održivog razvoja, i prepustio u ruke gospodinu Ćoriću na način na koji on to upravlja do sada. I tome treba jednostavno reći dosta. Ova poruka koju šalje oporba, a oporba se ujedinila, vi znate da oporba je od lijevog pa skroz do desno, ali kad se ujedini oko jedne priče, onda zaista se ujedini oko priče koja ne funkcionira i koja nije dobra. Stoga, premijer Plenković mora doći ponovo u Sabor, iako je ovaj tjedan već bio tri puta, i reći jasne argumente zašto on brani ministra Ćorića. Ministar Ćorić je njegova odgovornost. I ajdemo vidjeti koji su to argumenti bili za sve ove, ja ću reći blago, nepodopštine koje je ministar Ćorić do sada napravio. Hvala. Zahvalio bih se kompletnoj oporbi što je podržala inicijativu od prije nekoliko tjedana koju smo istaknuli o našim programima medijima. Drago mi je vidjeti da smo se praktički i sa lijevog i sa desnog spektra i oko centra uspjeli ujediniti oko jedne ispravne stvari. Za početak, pokušat ću parafrazirati jednu, mogu reći jednu izreku. Ako hoda kao patka, izgleda kao patka, onda očito i radi se o patki. Isto tako, ako se netko druži sa ljudima koji su duboko u koruptivnim radnjama, ako su te koruptivne radnje česte, ako se povezuju uvijek sa istim imenom, onda očito je to ime je duboko, duboko u moćima korupcije. Razlozi koji su navedeni su svega jedna kap u moru cijelog niza problema koji se ne rješavaju, a ne samo proteklih nekoliko godina, nego imamo cijelu nizu loših politika koje praktički ova vlada samo nastavlja. Nije tu samo problem što se tiče zaštite okoliša, ovo sve što su navele kolegice i vrlo detaljno, vrlo elaborirano. Mi smo kao zemlja, što se tiče okoliša, zaista dotakli dno. Kad bi ja samo počeo spominjati problem otpada oko toga kako se ministri, a pogotovo ministar Ćorić uopće nije dao truda oko toga, mogu bi praktički pisati još jedan put pozivne nekakvu ostavku. Rekao da će ratna sekira što se tiče svjetonazora, prema kolegama iz lijevog bloka i SDP-a i lijevog liberalnog bloka i dalje biti ispravljena. Dakle, se tu stvari mijenjaju. Međutim, kad se tiče, kad govorimo o gospodarskim temama, situacija je ipak bitno drugačija. Ovdje moram naglasiti još jednu činjenicu o kojoj se ne govori toliko. Oporba je na zadnjim izborima dobila 200.000 glasova više od trenutno vladajućih. Dakle, to je jedna interesantna brojka koju bi volio da se naglašava u hrvatskim medijima. Kad govorimo o ministru Ćoriću, on upravlja jednim resorom koji je jako velik. Radi se o zaštiti prirode, radi se o zaštiti okoliša i naravno to je ta jako bitna energetika. Kad govorimo o zaštiti okoliša, nitko ne govori da kasnimo godinama, a možda i desetljećima, prema onome što smo trebali napraviti i što smo zapravo dogovorili sa Europskom unijom, a radi se pre svega o regionalnim centrima za zbrinjavanje otpada. Oni nisu napravljeni, iako smo imali obvezu napraviti. Kasnije se. Imamo probleme u svim županijama, imamo probleme. Ja ću izdvojiti ovaj problem možda najviše u Splitsko-dalmatinskoj županiji, koji je taj problem već u godinama nije riješen i ja ne vidim kad će biti riješen. Kad govorimo o zaštiti prirode, nemamo za niti jedan zaštićeni krajolik u Hrvatskoj. Niti jedan ima zaštićeno prirodno područje, nemamo stručnu podlogu. Podloge nam datiraju iz 70. godina. Dakle, mi štitimo prirodu u Hrvatskoj na način kako se je štitila 70. godina.